snažno i uzbudljivo propitivanje krivnje i nevinosti, odanosti i izdaje, iznosi na vidjelo kontroverznu temu ubojstva zbog časti koja se tragično odigra u životu jedne porodice. Princ na drvetu, Istanbul 1969. U proljeće prije nego što će napuniti 7 godina, Iskender će pobjeći od čovjeka kojeg nikada prije nije vidio, ali je o njemu puno slušao. Čovjek je bio drukčiji nego što ga je Iskender zamislio, ali ipak ništa manje strašan. Nosio je naočale s debelim staklima koje su mu svaki čas klizile niz nos. U ustima je uvijek držao neupaljenu cigaretu, a na leđima veliku kožnu torbu za koje se pričalo da je puna oštrih instrumenata i komada kože, kao suvenira od svih njegovih žrtava. Vidjevši ga, Iskender je osjetio kako mu od straha žmarci mile uz kičmu. Iz ruke mu je ispala čaša soka od brusnica. Crvene kapljice uprskale su njegovu bijelu košulju kao krv po snijegu. Pokušao je obrisati mrlje, najprije dlanom, a zatim rubom svog ogrtača, bezuspješno. Njegov lijepi kostim bio je upropašten. Sa ili bez mrlja, još uvijek je bio princ, u svom dugom srebrnastom ogrtaču i kapom s ušivenim sjajnim perlicama, u ruci držeći žezlo, tako uglačeno da je izgledalo gotovo providno. Cijelo poslijepodne sjedio je u stolici, poput plemića koji sa svog prijestolja nadgleda svoje podanike. Kako je bio ponizak za svoje godine, sve stolice za njega su bile previsoke i prevelike. S njegove lijeve strane sjedila su još 4 dječaka, starija i viša, ali jednako odjevena. Kao da ih odmjerava pred tučnjavu, Iskender ih je pregledao od glave do pete i zaključio da njihovi kostimi nisu lijepi i upečatljivi kao njegov. Dok su ostali prinčevi halapljivo proždirali slatkiše i zbijali šale, Iskender je čekao, cupkajući nogama. Kako mogu biti tako veseli kad dobro znaju što ih čeka? Pogledom punim tjeskobe pregledao je prostoriju. U sobi je bilo puno ljudi, ali bilo je nekako siguran da mu nitko neće priteći u pomoć, čak ni njegova majka Pembe. U stvari ona naročito ne. Cijelo jutro je preplakala kroz suze i šmrcanje govoreći mu kako je ponosna i sretna što će njen mali dječak postaje muškarac. Znači to postaješ nakon obrezivanja. Muškarac. Autorica se u prvom dijelu svoje autobiografske trilogije, romanu Zašto nisi došla prije rata, neskriveno projavljuje kao lik, no glavna je junakinja njezina majka. Tu nekonvencionalnu maštovitu ženu, punu životnog elana, opsjedaju sjećanja na holokaust i vlastitu prekinutu mladost. Sablasti iz prošlosti daju joj napore koje ulaže u gradnju svojeg novog svijeta. Kukuriku. Tijekom odmora pozvala me školska bolničarka i uručila mi zapečačenu omotnicu. Daj ovo danas svojoj mami, rekla je. Helena je otvorila pismo i pročitala ga naglas, tako da i ja čujem. Draga gđo. Helena, molim vas da me posjetite sutra u 9 sati ujutro. Želim vam pomoći, vama i vašoj kćeri Elizabet. Lijepo od nje što nam želi pomoći, trpko je prokomentirala Helena, ali na sastanak je došla u zakazano vrijeme. Bolničarka Carmela Gamzo bila je osobito lijepa žena. Ispod bijele pregače nosila je poput svih bolničarki zelenu haljinu. No na njoj se bijelo doimalo još bijeljim, zeleno još zelenijim, a oprava je bila bolje izlančana i uštirkana nego drugima. Imala je zakasit ten i izduljeno lice, a iz njezina labuđeg vrata izlazio je topao i dubog glas. Govorila je sporo, zbog čega je Helena neprestano ponavljala. Dobro, shvatila sam, ali što poslije? Tijekom posjeta, Carmela je s porošću kornjače objasnila da je prošla usavršavanje s psihologije. Bilo bi korisno i važno da Helena zna kako su u odnosu na prošla vremena značajno evoluirala saznanja o djeci, roditeljima, okolini, odnosno povezanosti svega toga s mentalnim zdravljem. Budući da su Helena i njezina kći Elizabet same na svijetu, potrebno je da naučila je to tijekom svog usavršavanja, Helena u obzir uzme činjenicu da je Elizabet još dijete i da ima potrebu za okruženjem koje će pružiti uzor, da ga može slijediti, projicirati se i poistovjećivati se s njim. Kako bi se postigao normalan psihološki razvoj, neophodno je obiteljsko okruženje. Helena je odustala i odslušala njezin profesionalni govor i nestrpljivo odgovorila. Shvatila sam, to će se urediti. Cijeli tjedan Helena se trsila stvoriti obiteljsko okruženje.
U tu svrhu nabavila je psa, pijetla, mačku, papige i zajednicu krstila kao terapeutski zoološki vrt Carmele Gamzo. Zaprepaštenim je susjedima nudila sljedeće objašnjenje. To je za Elizabeth, da ne bude sama. U stvari, slijedi medicinsko-pedagošku preporuku namijenjenu podupiranju identifikacije, projekcije i imitacije. Potom bi smijući se dodala, ne uznemiravajte se ako Elizabeth idućeg tjedna bude lajala ili kukurikala. Noć je i kiša pada u malom gradu u Iranu. Kolonel je zadubljen u misli, naviru mu sjećanja, na suprugu, na domoljube iz prošlosti, koji su poginuli ili pogubljeni, na njegovu djecu. Čuje se kucanje vrata. Dvojica mladih policajaca došla su po Kolonela da preuzme izmučeno tijelo svoje najmlađe kćerke i pokopa je prije izlaska sunca. Ko je to? Ko je tamo? Ko je? Glas njegove kćeri Farcane je drhtao. Na uplašenost i uznemirenost se nikad ne može navići. Barem je Kolonelova porodica iskusila toliko straha i brige, svakodnevno su živjeli s tim, a to im opet nikada nije postalo nešto normalno. A opet, reklo bi se da su takva osjećanja prirođena čovjeku i da ih samo smrt može uništiti. Sa svakim novim upitom iz Farzaninog glasa se iščitavala veća uznemirenost. Baš kao da je, prije nego ju je kucanje probudilo, u košmarnom snu vidjela sve ono što je Kolonel te noći gledao. Starac osjeti sažaljenje prema svojoj kćeri i pomisli kako nema smisla da je i tren duže drži u neizvjesnosti. Trebalo mu je ipak nešto vremena da se pripremi za govor. I za razgovor, makar kratak s kćeri. Želio je osloboditi zebnje i uznemirenosti, ali kakvim to vijestima? Da li joj je mogao reći nešto što bi smirilo Farzane i izbavilo je od brige? Ne, nesumnjivo nije. Osjeti prazninu u sebi i pomisli kako bi najbolje bilo da nije ni pokucao na vrata. A opet, ko bi mu bio bliži od nje? Učinjeno je svakako učinjeno i ne bi trebao više razmišljati o tome. Ništa drugo i onako nije mogao učiniti. Oče, oče, to ste vi? Da, kćeri, ja sam. Pa zašto ne uđete? Zašto ste tako uznemireni? Kolonel shvati da je prvo Farzanino zašto značilo kako se ona pita otkud njen otac na vratima tako kasno. Ali je njegova kćer odmah osjetila da je njeno pitanje zazvučalo oštro i grubo, pa je s drugim zašto izrazila svoju zabrinutost za oca. Kolonelu to doduše nije teško palo. Koliko god otac bio star i čangrizav, nikada ne gubi sposobnost da svojoj djeci sve oprašta, a Kolonelu ovo i onako nije zasmetalo. Nije bio ljut na svoju djecu, nego na način života svih njih skupa. Oh Bože, tako smo posvećeni tračenju svojeg života i odlaganju za sutra onoga što trebamo učiniti danas. Problem s kojim je Kolonel sad bio suočen bio je kako preživljeloj djeci javiti za prvaninu smrt. Naročito teško je to što je sad ovdje da bi jednoj sestri rekao za smrt druge i još je pozvao da pođe s njim na mezarije kako bi obavila obredno kupanje. To nipošto nije bilo jednostavno. Ne čuje reći. Morao se sabrati i kazati joj nešto drugo. Ali šta?